Smijem se ispod maske. Kam ide majke? Dame moje, izvolite. Evo ga. Izvolite. Mjerljiv doprinos našim zajednicama. Također, istaknuo bih posebno i ulogu žena u borbi protiv COVID-19 pandemije, naših liječnica, medicinskih sestara, njegovateljica, svih onih koji su preuzeli taj jedan ogroman teret na svoja leđa. Također, u kontekstu položaja žena, primjerice u trgovačkim društvima, mogu obećati svim našim sugrađanima kako ću, nakon što budem izabran za gradonačelnika, napraviti sve da se njihov broj na upravljačkim pozicijama poveća. Na to sam se jučer osvrnuo. Gospodinu Škori bi bilo bolje da izađe sa točnim podacima, primjerice koliko bi došli besplatni vrtići. On je jučer rekao da ti vrtići dođu 50 milijuna kuna, da bi ta mjera došla, a u izvještaju o izvršenju proračuna grada Zagreba možete vidjeti da je primjerice u 2019. godini da su roditelji uplatili 94,7 milijuna kuna za tu mjeru, a da su u 2020. godini uplatili nešto manje od 80 milijuna kuna. Prema tome, umjesto da priča besmislice, putio bih ga da pročita malo izvještaj o izvršenju proračuna pa da govori s preciznim podacima. Također, zapravo ne bi se više uopće osvrćao na njega, ovo je dan žena, prema tome treba se posvetiti, odnosno danas obilježavam unaprijed dan žena, treba se tome posvetiti. A njegovu ulogu... Kako komentirate i Tomislava Karamarka isto prozivali da je kopirao program? Ne vidim kakve to ima veze sa ovim lokalnim izborima. Kandidat za gradonačelnika grada Zagreba sam ja. Možete vidjeti da sam napisao preko 70 znanstvenih stručnih radova. Autor sam knjige koja je nagrađena državnom nagradom, prema tome u mom rječniku ne postoji riječ plagiranje. Kako ste konkretno riješili? Kao što sam to više puta govorio. Odgovorno upravljanje financijama je preduvjet da možemo uopće razmišljati o transparentnoj obnovi grada. Materijalni rashodi su primjerice u 2019. godini bili preko 3,3 milijarde kuna, prema tome važno je preispitati svaku stavku materijalnih rashoda od investicijskih ulaganja, službenih putovanja, rashoda za usluge. Također, rashodi za nabavu nefinancijske imovine, tu se misli na nabavu raznih zemljišta, nekretnina i slično, se isto tako moraju preispitati i mora se ulagati u onu imovinu koja nosi dodanu vrijednost našim sugrađanima. Također, već 4 godine govorim o tome kako se moraju smanjiti financijski rashodi. Grad Zagreb ima kredite sa visokim kamatnim stopama, primjerice 6,5% i 8,8%. To su iznimno visoke kamatne stope koje se jednostavno moraju zamijeniti kreditima koji imaju niže kamatne stope. Naša država je to u više navrata napravila, prema tome obrazac je poznat. Zašto to nije napravljeno? Nemam na to odgovor, ali to je nešto što ću svakako učiniti. Također imamo 27 gradskih ureda, grad New York ih ima 17. Prema tome smanjit će se i broj ureda. Ključ isto tako financijske konsolidacije je efikasno upravljanje gradskom imovinom o kojoj govorim već 4 godine.